Drago si, drago se vidjeti ponovno. Evo, dobar dan svima. Krenulo je skupljanje potpisa za kandidate. Što se tiče Mosta Zagreb, mi smo od 9.10. mjeseca konstantno na terenu. Obišli smo svih 17 i obilazimo svih 17 gradskih četvrti gdje smo se upoznavali i sa ljudima, ali i sa problematikama koje određene gradske četvrti imaju. I to smo konstantno prezentirali i prezentiramo. Dakle, ono što smo uspjeli u razgovoru sa ljudima i sa našim timovima prezentirati jesu problemi i rješenja, dakle, za te probleme za grad Zagreb. I ono s čime ću se baviti kao gradonačelnik grada Zagreba su definitivno obnova grada Zagreba, nadalje financije grada Zagreba i općenito poslovanje holdinga i samoga grada. Nadalje, poboljšavanje uvjeta, dakle, za poduzetnike, odnosno podizanje tog poduzetničkog duha, rad na prometu i rad na nečemu što su naši Zagrepčani izrazili, a to je definitivno nedostatak šetnica i biciklističkih staza. Ono što je Most Zagreb se definitivno profilirao u određenim temama kao broj jedan, dakle, to su teme za obnovu grada Zagreba, gdje smo prvi izašli sa konkretnim prijedlogom po bečkom modelu, gdje bismo obnavljali zajedno sa investitorima, gdje suvlasnici kao takvi ne bi imali trošak, ali ne bi ni grad Zagreb, s obzirom da je proračun grada Zagreba u ovom trenutku, dakle, i blagajna je općenito prazna.